petom je kao kad ste na otoku usred oceana. Kao borba s vjetrenjačama. Kao da stojite na stijeni i ne biste se mogli pomaknuti. Kako pobijediti neshvaćanje i nelagodu, da budemo sigurni da smo svi prihvaćeni? So how do we get past our misunderstanding and discomfort to ensure there is acceptance for everyone? Kako naučiti u ljudima prepoznati ono što oni stvarno jesu, a ne što sve ne mogu? How we see someone for who they are and not what they cannot do? Ja sam borac! Ja sam dobrovoljni vatrogasac. Ja sam plivač. Ja sam student. Ja sam na doktoratu. Ja ću biti profesorica. Ja ću biti pjesnikinja. Ja ću biti glumica. A ja ću biti pjevačica. Ja sam Snjegović koji se nikad ne topi zbog dragih ljudi koji se brinu o meni. Ja sam običan čovjek koji živi svoj život. Ja se nadam da sam ja zadnja osoba koja mora dokazivati da se ne razlikuje od drugih.